Nakon poraza na Grbavici, Travnik se sastaje sa Zvijezdom na Piroti u nedjelju 1. aprila u pola četiri. Pitamo direktora nogometnog kluba Travnik, Mileta Sarajačića, kako idu pripreme organizacione za ovu utakmicu. Pa mi smo, znači, po sutim sa Zvijezdom smo dobro odigrali, mi se pripremamo sutim sa Zvijezdom. Organizacija teče po planu, u nedjelju igramo u pola četiri, znači, uveli smo dosta novina, sljedeća utakmica, znači, štampanje biltena, ali uveli smo nagradnu igru gdje je za ovu utakmicu sponzor Joma, tri nagrade su tu, također smo podijelili 15 stalnih ulaznica za naše naše bivše igrače u saradnji sa nogometnim savezom Srpskog tonalačnom predsjednikom Behudinom Trbovićem Nanetom, koji nam je stvarno tu pomogao. I mi se znači pripremamo za tu utakmicu kao naravno svaku utakmicu i reda da mi želimo da što više navijača dođe na Pirotu i da podrži naše momke u ovoj borbi za opstanak koju ja ne sumnjam da ćemo napraviti. Evo, pomoćnog trenera Adana Hodžića pitamo koliko poznajete gostujući sastav Zvijezde? Dosta dobro. Gledača je sredina koja zaslužuje sve čestitke za organizaciju kluba i to je jedan klub u usponu. Dolaskom novog trenera napravili smo jednu mini seriju u tri utakmice 7 bodova, što je svakako rezultat jedan pažnje. Međutim, naš cilj je opstanak u ligi i u tom pravcu mi sve domaće utakmice koje igramo na stadionu Pirota imamo imperativ pobjede, znači moramo i dobiti kako bi ostvarili taj naš cilj. Što se tiče ekipe, ekipa je spremna, mogu da kažem da poslije utakmice u Sarajevu gdje smo prikazali dosta kvalitetnu igru, nismo imali sreće u završnici. Kroz ovu sedmicu smo naporno radno pripremali se za Zvijezdu i ekipa je znači u usponu forme, tako da ja se nadam da ćemo mi u nedjelju potvrditi kvalitetnu predstavu iz Sarajeva, obradovati naše navijače i dalje se pripremati za utakmicu protiv Borca. Kapiten tima Jelena Varpa pauzirao je na Grbavici. Kako je stanje prema vama u ekipi i šta očekujete vi u nedjelju? Pa mislim da je stanje dobro ekipi, vraćamo se Jajc Čurić, pauzirali smo protiženje načinog tri žuta kartona, mislim da smo svjesni važnost utakmice i mislim da ćemo dati sve od sebe da stavimo nova tri boda u protiv ostaje nama stvarno kući, znači koju moramo svaku utakmicu pobijediti, znači otrčimo dobro igru Sarajeva, prošlo sve prošlo kolo da ćemo izbiti kako je isto dobro ispati. Mnogo sreće u nedjelju i evo za kraj ako imate još nešto reći. Evo ja ću pozvati na navijače ispred NK Travnika igrača, upravi da dođu da podrže nogometni klub Travnik jer sad nam je stvarno potrebno.